Vladar. Koliko novaca u prilike procijenite da bi to koštalo? Pa ne znamo još točno jer nisu još projekti. I njih ćete ovoga nekako malo snimiti. Skupina pjevača. Da. Jer vidite i sami da je to sve skupa ovoga lijepo popucalo. I svoju strukturu. Da, da ovoga, evo, taj posao nas čeka koji nismo odmah u početku predvidjeli, ali... Još dodatna oštećenja. Najveće oštećenje koje se vidi, to je zasjad, da ćemo ponovno ovdje slaviti Boga. Sve ima svoje vrijeme.